Kao vijećnica općinskog vijeća, javno sam iznosila niz argumentiranih činjenica koji ukazuju na zapošljavanje putem rodbinskih veza, netransparentnosti i generalni nezakonitosti u radu organa općine Visoko. Primjere koje sam navela nisu jedini i svi dovoljno govore o uvezanosti pripadnika više političkih opcija vođenih zajedničkim ciljem ostvarivanja ličnih interesa. Podsjećam na slučajeve zapošljavanja po rodbinskoj liniji, a na teret poreskih obveznika. U Sportskom savezu općine Visoko, bez konkursa, uposlen sin zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća Visoko, Nijaza Šahnovića, trenutno nosioca nezavisne liste za Visoko. Te je otac po mjerama sina raspisao javni oglas u listu Naša riječ 25. septembra 2012. za koji sam podnijela zahtjev za poništenje istog zbog pravne neutemeljenosti. U Kulturno-sportskom centru Mladost, na mjesto direktora, imenovan je predsjednik opštinske organizacije SDP Visoko, Farko Salčinović, te sin pomoćnika načelnika za društvene djelatnosti Fehma Memića. Za glavnog i odgovornog urednika radiotelevizije Visoko, imenovan Muhamed Salčinović, bez adekvatnih stručnih spremi, a njegova kći bez konkursa u turistički ured Visoko. Za pomoćnika načelnika službe civilne zaštite imenovan Dragan Božičković, predsjedavajući općinskog vijeća ispred SDP-a, a u istoj službi za šefa odsjeka imenovan Fahrudin Bukić, brat gospođe Zekije Omerbegović, sekretara općinskog vijeća Visoko. U javnoj ustanovi Preškolski odgoj bez konkursa zaposlena je supruga šefa kabineta općinskog načelnika Emira Fezovića. Jedan od neuspjelih pokušaja je bio upošljavanje po stranačkoj liniji konkurs u službi boračko-invalidske zaštite raspisan po mjerama Mufida Bečarevića, predsjednika kluba vijećnika stranke za BiH, o čemu su mediji već izvještavali. Pomenuto govori da nezavisni kandidat Munib Alibegović nije nimalo nezavisan, jer je očito da u Visokom godinama vladaju ne stranke, nego familije koji su putem eksponenta u liku aktuelnog načelnika bez ikakve odgovornosti držali stvarnu vlast. Sve ovo ukazuje na činjenicu da u političkom miljeu Visokog imamo tihu koaliciju sivih eminencija koji provode isključivo svoje vlastite programe i vlastite projekte. Upravo to je jedan od razloga zbog čega je aktuelni načelnik u izbornoj godini bespovratno isključen i izbrisan iz članstva Stranke demokratske akcije Bosne i Hercegovine. Stranka demokratske akcije kao najveća politička stranka zalagat će se da općina kao institucija vlasti mora spriječiti korupciju i to sve oblike do kojih dolazi zloupotrebom položaja i nedovoljno definisani zakonskim i podzakonskim propisima u oblasti javnih nabavki, dodjeli zemlje za izgradnju objekata, dodjeli sredstava iz granta nevladnih organizacija, dodjeli stipendija i zapošljavanja. Moja poruka: cijenjeni birači, izađite 7. oktobra na izbore, glasajte za one koji su spremni da javno osude, spriječe i sankcionišu pojavu svih oblika korupcije i nepotizma. Glasajte za Amru Babić, kandidatkinju Stranke demokratske akcije za načelnicu općine Visoko i kandidate Stranke demokratske akcije za općinsko vijeće Visoko. Pružite šansu novim snagama Stranke demokratske akcije da osiguraju pravednije, prosperitetnije i ljepše Visoko.